Ne, ja sam imao do sada u ovom sazivu Sabora samo jedan telefonski poziv koji je bio, dakle, nakon izbora na nekakvu neformalnu kavu, ali nisam ga ni onda prihvatio, a sad me niko nije zvao. Biste li odnosili potporu vladajuće većini ako petak recimo bude glasovanje o novom ministru graditeljstva, počete li im da tiče? Ne. Ne. Gledajte, što se tiče tih izbora koji se spominju i svega toga u svjetlu ovih zadnjih događanja, možda je najbolje jedna mala prispodoba. 19. je uhićen ministar Horvat, je li tako? Dakle, što se tiče učinkovitosti gospodina Plenkovića, koji prema vlastitim riječima uvijek bira suradnike tako da oni moraju biti njemu poznati, da mora biti s njima prijatelj. Dakle, on je od 5-6 osoba koje je imenovao na ministarska mjesta u zadnjih 6 godina, dakle, on je izgubio 22 ljudi, to je 60%, od toga je barem 40% otišlo pod nekakvim sumnjama za radnje ovoga tipa, dakle, kriminal, korupcija, nepotizam. A mala prispodoba je 19. uhićen ministar, 20. u Boraji izbori. Neki izvanredni izbori. Na izborima u svibnju prošle godine HDZ je dobio 73%. Na ponovljenim izborima, dan nakon uhićenja, je HDZ dobio 100%. Dakle, izašlo je 50 ljudi od 215 birača, jedan listić je bio nevažeći, valjda onaj koji nije glasovao za HDZ, a 49, dakle 100% za HDZ. To je stvarnost u kojoj mi živimo. To je inače mjesto u kojemu je HDZ na vlasti 30 godina. To je mjesto u kojemu je za vrijeme HDZ-a prestala raditi pošta, škola i nekoliko ugostiteljskih objekata. Dakle, to su okviri u kojima se mi krećemo i to je ono što bi se vjerojatno dogodilo i nakon nekih ponovljenih izbora. Što god da se dogodi u sljedećem razdoblju u političkom smislu u Hrvatskoj, uvijek će HDZ biti tu sa svojih barem 30-40%, ako ne i 100%, ako se za to odluči.